Posebno je burno bilo u Dalmaciji, gdje je austrijska politika pomagala autonomaše, mahom talijanizirano građanstvo koje se protivilo ujedinjenju Dalmacije sa sjevernom Hrvatskom. Preokret nastaje godine 1870. kada Narodna stranka pobjeđuje autonomaše u izborima za Dalmatinski sabor. Nakon sloma Bahova apsolutizma i Istra postaje posebna pokrajina sa saborom u Poreču. Tu gotovo svu vlast ima talijansko građanstvo, dok Hrvati mahom čine seljačko stanovništvo i svećenstvo. Za narodni su preporod posebnu ulogu imale čitaonice, od kojih je prva 1866. godine osnovana u Kastvu. Kasnije se pojavljuju i listovi na hrvatskom i slovenskom jeziku, a godine 1878. i Hrvatsko-slovenska narodna stranka. Bosna i Hercegovina, koja je na početku tog procesa još u sastavu Turske, poseban je problem. Zarana je počelo rivalstvo oko priključenja te zemlje Austro-Ugarskoj ili Srbiji. Odlukama Berlinskog kongresa 1878. koje su uslijedile nakon ustanka, dijela pravoslavnog i katoličkog stanovništva te pokrajine, međunarodno je priznata Habsburška okupacija Bosne i Hercegovine. Ona se ipak nije našla u sastavu Hrvatske, kako se to očekivalo, već pod zajedničkom upravom Austrije i Ugarske. Prolazilo je napokon i vrijeme Kuenove vladavine. Najprije se 1902. godine u Zagrebu, a radi vrijeđanja hrvatskog nacionalnog imena, održavaju demonstracije protiv Srba. A godinu kasnije, u gradu i okolici opet se dižu veliki nemiri zbog mađarskih zastava na javnim zgradama. Situacija gotovo identična onoj prilikom njegova dolaska bila je i primjereni Kuenovo oproštaj od Hrvatske. Narod ponovno pjesmom zove u pomoć Bana Jelačića. Poučeni Kuenovom metodom podijeli i vladaj, kao jačanjem velikojnjemačkih pritisaka prema jugoistoku Europe, hrvatski i srpski političari dogovorili su se oko savezništva. Taj zaokret ostao zabilježen kao politika novog kursa. Stvorena je hrvatsko-srpska koalicija većeg broja stranaka. Ona je već godine 1906. pobjedila na izborima za Hrvatski sabor, da bi ostala vladajućom snagom sve do raspada Austro-Ugarske. Politiku novog kursa inicirao je Dubrovčanin Frano Supilo, koji je ušao u politiku kao pravaš, što ga ne priječi u misli da bez jačanja južnoslavenskog dijela monarhije, kao i okolnih balkanskih država, ne može doći do nacionalnog oslobođenja. Za njega su njemačke, mađarske i italijanske aspiracije na hrvatske zemlje bile prioritetna opasnost, ali je ubrzo uočio i velikosrpske težnje. Zato se već godine 1900. zapitao može li hrvatski narod dopustiti da se u njegovoj sredini, a od njegove krvi stvara neki drugi narod, kojemu bi bila glavna svrha da oponira svim hrvatskim težnjama. Sugerirao je dakako negativan odgovor, no ipak je vjerovao da je Srbe, pa i njihovu matičnu državu, moguće uvjeriti u nužnost hrvatsko-srpske suradnje radi ostvarivanja obostranih interesa. Međutim, Supilove je nade tijekom Prvog svjetskog rata u potpunosti raspršila srbijanska vlada, koja nije željela ravnopravno ujedinjenje Hrvatske sa Srbijom. Sve do izbijanja rata, Hrvatska je u stalnim političkim krizama. Potresaju je i atentati, a banove zamjenjuju komisari. Rasulo dvojne monarhije, i to baš zato što je svim silama nastojala ostati dvojna, više se nije moglo zaustaviti. Gavrilo Princip, pripadnik Mlade Bosne, čije članove obučavala i naoružavala velikosrpska organizacija Ujedinjenje ili smrt, poznatija kao Crna ruka, u lipnju 1914. ubija u Sarajevu prijestolonasljednika Franju Ferdinanda, zagovornika trijalističkog preuređenja monarhije. Hitac u Sarajevu zapalio je Prvi svjetski rat,
rat koji će promijeniti i sudbinu hrvatskog naroda.